sad pred zastupnicima? U svakom slučaju, kao prvo, važno je reći da na odboru koji smo održali je jednoglasno prihvaćeno od svih klubova, što će i danas i u govorima njihovim je vrlo jasno iskazano, najoštrije osuda onoga što se u ovom trenutku događa u Ukrajini. Jedan barbarski čin koji niko nije očekivao u 21. stoljeću da će nam se desiti. Nešto što je tamo neki davno Staljin planirao napraviti jedan SSR, a danas očito neki novi Staljin, zove se Putin, želi napraviti neki novi SSR. Želi neku novu željeznu zavijesu. Htjeli smo danas u parlamentu svi jednoglasno reći ne takvoj politici, oštro osuditi i naravno onaj drugi segment, a to je prijateljstvo sa ukrajinskim narodom, humanitarni dio, tehnički dio koji ćemo već ovih dana i organizira se. Vidjeli ste sami da je vlada juče prva sredstva dobila negdje u visini oko 10 miliona, ali to je prvi korak. Naravno, drugi korak je da je sve pripremljeno za prihvat izbjeglica iz Ukrajine i da ćemo taj humanitarni aspekt pogotovo maksimalno intenzivirati i dati do znanja da smo uz ukrajinski narod. Naravno, svi druge točke kojih ima desetak su vezane na taj dio, dakle, što humanitarno, što osudu, ali i bitno je reći da se praktički na ovaj način htjelo fragmentirati NATO savez, suradnju NATO saveza sa Evropskom unijom, što u ovom trenutku je potpuno kriva bila i postavka i razmišljanje Rusije, Ruske federacije. Upravo se NATO savez i Evropa ujedinili nikad jače možda protiv zajedničkog neprijatelja, koji očito ovom politikom kojom vodi niko nije siguran da se to neće preliti u neke druge države, pogotovo recimo jednu Moldovu koja je u blizini ili nekih drugih država. Stoga podržali smo naravno i sankcije koje noćas uvela, koje su predložili, dakle, Evropsko vijeće, i naravno Hrvatska ovime je dala do toga da i vlada, i predsjednik, i Sabor su vodili zajedničku vanjsku politiku i na taj način nastupali jedinstveno, snažno i hrabro, dali do znanja što mislimo i kako ćemo nastupati prema zajednički sa evropskom obitelji, prema Ruskoj federaciji, ali moramo tu reći i Bjelorusiji. Mogli ste čuti danas od oporbe, iako su ujedinjeni kada je riječ o podršci deklaraciji, da misle da ove sankcije nisu dovoljne, da su one parcijalne, da nisu dovoljno jasna i snažna poruka Rusiji? Dobar i snažan početak je. 70% onoga što smo mislili, dakle što se na razini Evropske na, dakle, dakle, sankcije, 70% onoga što se htjelo se ovim sankcijama učinilo, od onoga što je Amerika željela, od onog što se juče na Evropskom vijeću donijelo, i to je dakle ono što se u prvom koraku htjelo ići. Naravno da se već razmišlja o sljedećem koraku, vjerojatno ste mislili što sa Swiftom, naravno da je to vrlo jasno rečeno da će se vrlo brzo i to dovesti. To je, znamo, u nekim ratovima prije na drugim kontinentima se reagiralo i znamo da su praktički u 15 dana došli u kolaps nakon blokade, to jest Swifta. Na taj način će se vjerojatno nakon ovog prvog koraka i daljnjih akcija koje se očito sprovode u Ukrajini, a naročito ulazak u Kijev, sigurno za dan, dva već razmatrati o daljnjim žešćim akcijama, to jest koje će se sprovoditi na razini NATO saveza i Evropske unije. Najsmješnije što je što Ujedinjenim narodima vijećem za sigurnosti predsjeda Rusija. To je, ništa nije slučajno, pa ni to. Trenutak završetka olimpijade i onoga što se dogodilo 2008. da vas podsjetim, 3 dana nakon olimpijade Gruzija je napadnuta praktički, sve jasno. Ne vidite najveće opasnosti za Hrvatsku? Za Hrvatsku u ovom trenutku ne vidimo opasnost, mi smo ipak ono što smo htjeli od početka osnivanja Hrvatske države, to je biti članica Ujedinjenih naroda, NATO saveza i Evropske unije. Postigli smo onaj san stoljeća koji je htio i predsjednik tadašnji Tuđman i hrvatski narod,
koji je jednoglasno na neki način dao i na referendum i sve što je htio i na taj način smo osigurali sigurno hrvatski narod da se osjeća puno jače, puno sigurnije, da u jednoj obitelji NATO, Saveza, Evropske unije u svakom trenutku znamo parolu svi za jednoga, jedan za sve, tako da na taj način će se i u slučaju da bilo što, što ja ne vjerujem da bi se moglo, međutim mi u ovom trenutku što je najbitnije humanitarno osjećamo i pripremamo se za ono što će se najvjerojatnije desiti, to možda već sutra, preksutra, sa ukrajinskim narodom, da ćemo ga itekako prihvatiti i da ćemo pomoći u onom segmentu da se osjećaju kao u svojoj kući. Na koji način da imate priprema, koliko ljudi smo mogli primiti? Pa gledajte, one službe sve koje su, dakle, mi smo jučer već razgovarali vrlo ozbiljno na sastanku kod premijera, od onoga što će biti potrebno, od lijekova, cjepiva, dakle sve ono što Crveni križ ima u ovom trenutku i sve je pripremljeno, dakle, za prihvat. Imamo, hvala Bogu, ako neko ima iskustva, Hrvatska ima, prihvatila preko 650 izbjeglica i prognanica, što iz Hrvatske, što iz Bosne, prema tome itekako smo pripremljeni na tako nešto i mislim da tu neće uopće, da će Hrvatska biti primjer cijeloj Europi kako to treba i što treba činiti. Kako će se po vama i sankcije odraziti na hrvatsko gospodarstvo? Imate li tu nekako? Pa gledajte, u svakom slučaju vidjeli ste sami da je vlada već reagirala u ovom segmentu od negdje 4 milijarde i 800 miliona kuna za ovaj prvi paket mjera i koji je praktički jedinstven na cijelom području Europe, jedan od prvih paketa što se tiče krize koja će nastati zbog energenata. Naravno da se već razmatra i daljnji koraci, ali da će se isto tako na razini Europe razmatrati tu kompenzaciju, ako možemo reći, jer u jednom trenutku kad se donose takve mjere sankcija, naravno da u drugom trenutku se treba razmišljati ili u isto vrijeme o paketu koji će kompenzirati barem djelomično, jer vidjeli smo već jučer da su narasle cijene plina 31%, barel je već negdje na 113, došlo danas. Tako da to su sigurno mjere koje moraju biti kompenzirane, a ne samo jednosmjerne. U svakom slučaju, vlada već je pokrenula od jučerašnjeg dana, od prvog sastanka koji je bio kod premijere, da se već pripreme ministarstva i na taj drugi korak i siguran sam da ćemo zajedno i na razini Europske unije o tome razmatrati. Vrlo brzo, možda već sljedeći tjedan, imate odgovor. Hvala.